Pozdrav dragi gruntovčani, dobrodošli u još jedan serijal Što je to u košaricama. S vama je danas za promjenu Gruntina, znam, hvala. Osim toga imamo naravno u ponudi naše rajčice, hit ljeta, jedan nas u rukavu su čeri, svima najdraže. Međutim, nemojte suditi po koricama naše velike rajčice jer izunutra su čista bomba. Osim rajčica u ponudi također opet imamo kelj. Sigurni smo da vam je zafalio do sada. Patliđani su nam malo manji nego inače, ali veličina nije bitna, barem tako kažu. Osim patliđana imamo također i malo salate. Vitamini su uvijek prijeko potrebni, pogotovo ljeti. Mladi luk, hrska, fenomenalan, ali pazite da imate žvake za sobom. Paprika, celer i kupus. Veselim se nekim krpicama sa zeljem. A također u Maxi košaricama možete očekivati element of surprise. Ili dinja ili lubenica. Vi pogodite. Vidimo se do idućeg tjedna. Bok!